Ulazi li Bosna i Hercegovina u još dublju krizu u kojoj Sarajevo, Hrvate katolike i katoličku crkvu u Bosni i Hercegovini želi predstaviti kao fašiste i ustaše, neprijatelje s kojima se komunistički antifašisti trebaju obračunati, ako treba i isilovim metodama, kako bi zagospodarili Bosnom i Hercegovinom kao novom malom Jugoslavijom. Dobra večer, poštovani gledatelji. Na ovo pitanje naveo me intervju objavljen jučer na portalu jedne sarajevske televizije s djevojkom koja je predstavljena kao sarajevska partizanka našeg doba, ali i sve ono što se događalo u Sarajevu ili je vezano za Sarajevo u protekla dva tjedna, uključujući i virtualno odsjecanje glave kardinalu Puljiću. Pa sam se zapitao je li se to Sarajevo vratilo u 1958. godinu ili preselilo u Sjevernu Koreju. Eto ću pitati moje večerašnje goste, Nikolu Lovrinovića, zastupnika u parlamentu Bosne i Hercegovine i politologa Danijela Vidovića. Dobra vam večer. Dobro večer. Dobro večer. Evo, kako su se vas dojmile ove manifestacije slobodarskog duha u Sarajevu u protekla dva tjedna? Ko želi, gospodine Lovrinoviću? Pa ono kako ste vi rekli, dakle da su se vratili u neko vrijeme 58. godine, ja mislim da se sarajevska politika i čaršija izgubila u vremenu. Čini mi se da oni više lutaju od vremena do vremena kao u nekim naučno-fantastičnim filmovima, pa čovjek ne može sebi da dođe što se sve događa. Sam onaj prosvjed onih ljudi, kao da ste gledali neki film onaj sa tematikom zombija. Znači da se ljudi bauljaju i kreću ulicama ne znajući zbog čega to radi ni zašto to radi. Niti mogu prihvatiti, niti prihvaćam, a duboko me vrijeđa ono što, dakle, što se organiziralo zarad održavanja svete misije. Sveta misija kod katolika se zna zašto se drži. Ona se drži za nakane. Ova nakana je bila za nevino stradali žrtve na Blajburgu i križnim putevima, odnosno nepravedno pobijene ljude, vojnike i civile. I ništa drugo. Na parlamentu sam na nastavku zasjedanja, dakle jednom od tri dana koje smo zasjedali u Sarajevu, pitao kolege šta su to čuli ružno na toj misiji, dakle ako su je gledali. Ništa osim poruka suosjećanja, osim poruka ljubavi, osim traženja istine. Zapravo imam dojam da je voda ušla u uši onima koji trebaju čuti istinu. Znači, istina se više ne može sakrivati i koliko god ti ljudi ili te politike ili te ideologije htjele to zatomiti i sakriti, dakle neće moći, jednostavno neće moći, istina mora izaći na vidjelo i ništa drugo. Niti je nakana misije bila, niti je nakana kardinala Puljića, niti nas nakana zastupnika koji smo komentirali i tražili da se točka ne stavlja na dnevni red, bila da se stavljamo na stranu, ne znam, pobijenih, oni koji su ubijali, eventualnih zločinaca, zločina, ničega. Dakle, sa čim se nismo poistovjećivali osim prava sa katolika da imaju svetu misu za pokoj duša i da se moli za oprost njihovih grijeha i ništa više. Dakle, ništa više i sav se događaj zapravo sve u, što je možda i nama, katolicima i Hrvatima, sramota samo na tu misu u crkvi, u katedrali, što je trebalo daleko više biti, dakle, događaj oko toga. I misa kao, ne mogu reći kao svakodnevna misa, ali misa sa nakanom koja se inače drži kroz cijeli tjedan. Onaj koji je katolik dobro zna da kroz tjedan misa se drži u svakoj župi za nakane nekog od župljana i tako dalje. Sve smo to pokušali objasniti. I sve smo pokušali da se ne dižu tenzije. I dobro je kardinal rekao, kad su ga upitali, kaže, hoćete li šta učiniti da smirite ove tenzije? On je dobro rekao, neka i smiri onaj koji ih je i pokrenuo. Yes. Vjerujete li vi, gospodine Vidoviću, da je ovo što se zadnja dva tjedna događalo u Sarajevu stvarnost? Meni to, iskreno govoreći, sve djeluje nestvarno. Pa evo, previše je toga rečeno u zadnjih, evo, malo manje od tjedan dana od nedjelje, od te mise i prije mise što se događalo kad se na jedan doista do sad neviđen način pumpala ta atmosfera koja je u Sarajevu u nedjelju kulminirala. Ja sam pokušavao to sažeti u što kraću definiciju i
jutros sam je našao u kolumni profesora Nine Raspudića. Doista, to je do sad najkraća, najbolja definicija ovoga što se u Sarajevu dogodilo, a on je upotrijebio jednu sintagmu: kulminacija pomračene totalitarne svijesti. I doista, sad da razglabamo evo, i ovo što je gospodin Lovrinović rekao, mi svi koji smo vjernici katolici znamo što je sveta misa. To je i kardinal i crkveni velikodostojnici su pokušali objasniti onima koji ne znaju, ali uzalud je nekom objašnjavati ako on ne želi čuti. Oni su jednostavno unaprijed tu svetu misu proglasili komemoracijom i veličanjem ustaškog režima, i oni to doista tako misle, i mislim da je u sadašnjem stanju svijesti i u društveno-političkom kontekstu u kojem se nalazi bošnjačka prije svega i u ovom slučaju politika u Bosni i Hercegovini i Sarajevo kao glavni reprezent i središte te politike, doista je uzaludno trošiti riječi da se njima to objasni. Jer oni ne žele čuti. Oni su iskonstruirali nešto. Je li to u cilju prikrivanja pojedinih afera, pojedinih unutar bošnjačkih problema koji su evidentni, koji isplivavaju svaki dan na površinu, to je za raspravu, ali odlučili su zloupotrijebiti u te svrhe nešto što je katolicima svetinja, i to je nešto što je ne samo zabrinjavajuće, to je nešto što je nedopustivo. Ali evo, u srijedu su bošnjačka većina i srpska oporba u zastupničkom domu parlamenta Bosne i Hercegovine usvojili rezoluciju kojom su praktično ozakonjena ova sarajevska manifestacija, ova sarajevska istina, istina sarajevskih antifašista, prema kojom postoji samo zločini ustaškog režima, fašistički zločini, i po kojoj treba iskazivati žrtve samo zločinima tog režima. Žrtve partizanskih zločina ne postoje, kao što ne postoje ni žrtve četničkih zločina. Liči li vam, gospodine Lovrinović, ovo na onu naredbu Federativne narodne republike Jugoslavije iz 1945. prema kojem je trebalo uništiti i ukloniti grobove svih neprijatelja socijalističke Jugoslavije? Pazite, vješto je ovo, moram priznati, napravljeno. Znate, kad postavite tezu da antifašisti ne žele misu, ne žele nikakva sjećanja, ne žele spomene o onome što se događalo 1941. i 1945. godine, onda nasuprot toga, naravno, logično imate samo fašiste. Dakle, čak ništa ne trebate ni objašnjavati. Jer ako antifašisti, dakle, prosvjeduju, ako antifašisti nešto rade, ako antifašisti šalju određene poruke, naravno da ih šalju protiv fašista. I onda još kad to stavite vrlo ograničeni naslov koji se kaže da se želi odati pošta, dužna pošta stradalim žrtvama ustaškog režima, znači vi to svodite zapravo na Hrvate, na nas katolike. Ja sam pokušao da kolegama objasnim da to nije u redu. Dakle, mi imamo deklaracije, rezolucije Europskog vijeća, Europskog parlamenta. Pokušavali smo ih ja i gospodin Kožul 2016. i 2017. godine staviti na zasjedanje zastupničkog doma, kako bi se dom očitovao oko tih dokumenata, odnosno preuzeo ta dokumenta i zahtjeve da se postupa po njima. Zamislite da je samo HDZ to podržao. Zamislite da je to samo HDZ podržao oba puta. Dakle, ni jedan zastupnik od 42 nije podržao to što je Europski parlament tražio od zemalja koje aludiraju da postanu članice Europske unije. Kako je bilo njihovo objašnjenje? Imate stanje svijesti koje jednostavno ne možete racionalno objasniti. Znači, kažete gospodo, dakle, nezavisna država Hrvatska, ako ćete samo o tome, dakle, ni izraz demokratske volje hrvatskog naroda, nismo mi na nekakvom referendumu bili na ustavotvornoj skupštini, ne znam, to je režim koji svaki drugi režim koji su fašisti, Hitler, kad je došao u određene zemlje, nametno od Srbije do Norveške.
Jedan je radio ovo i drugi je radio ono i on je nestao, dakle. Ali stalno visiti na tome i u 50 godina protekli, ukoliko je se, ili 75, jel, koliko je se pričalo o zločinima svih fašističkih režima, a zatomljavali se zločini komunistički, partizanski, totalitarni, staljinistički i svaki drugi, sve se ispričalo zapravo. Ja ne znam šta se tu još ostalo da se ne ispriča. Ja sam kolege pozvao da evo još nešto na toj sjednici kažu šta je zapravo nije rečeno o tome što se događa u doba NDA. Ako imaju nešto novo. Jedan kolega je govorio da se dokumentacija iz Jasenovca odnijela, optuživo je vlast trenutno u Republici Srpskoj, predata je Zagrebu. Rekao sam mu, dajte me, molim vas, uvjerite da nemate to sve u Beogradu. Dakle, ja tvrdim da je to sve u Beogradu. Prema tome, nemojte izmišljati vruću vodu. Sve se o tome zna. A znate šta se ne zna? Ne zna se šta su radili partizani, komunisti. To se ne zna. E to da to želite da se ne sazna, pa dižete toliku frku. Pokušali smo, dakle, također da urazumimo prije svega parlamentarnu većinu. Ovdje sam ljut na parlamentarnu većinu, dakle, prije svega na SDA. Ja, oporba nešto mora raditi, nešto mora činiti da bi bila samo dopadna ili dopadna nekoj javnosti, ali je problem u parlamentarnoj većini. Tražili smo da ako hoćete o tom razgovarati, da točku prije svega preimenujemo, čak smo amandman podnijeli smo kao klub amandman da se ona sasvim drugačije zove, dakle, ovaj, očitovanje zastupničkog, na otprilike sad ću prepričati prema ovim dokumentima Europskog parlamenta i Vijeća Europe i ovaj zločinima koji su počinjeni od totalitarnih komunističkih i svih drugih režima. Međutim, ni to nije. Dakle, ni to ne ide. Svjesno je da je određena skupina ljudi, a ja sam to htjela dakle, da tako postaviti dnevni red. Ja sam rekao ovako, znači, ako je Sarajevo antifašističko, pa ne znam na čemu se više dokazujete. Pa svi znamo da ste antifašistički, ne znam šta sad se više dokazujete. Dakle, očito je da ni sami ne vjeruju ono što pričaju. Ni sami ne vjeruju. Interesantna je bila priča, odnosno rasprava kolega, jednog dijela kolega iz Republike Srpske, koji su tražili, ne znam jeste li vidjeli tekst te rezolucije koji je kasnije mijenjan, ma to je nevjerojatno, dakle, bila da. jedna Fata Morgana. Pa su i pitali kolege, kaže, mi bi možda vam i prihvatili ovo, jer znate stav prije svega Srba, srpskih političara prema NDH i ostalo. Ali kad biste vi, kaže, stavili ovu rezoluciju, ko je pobijen? A znate, tvorci rezolucije, odnosno ponuditelji tog teksta, očito nisu znali koga će staviti unutar, pa bi i sebe malo stavili, pa onda su ovi pitali, pa dobro, ko je tamo nastradao, koji narod, koja skupina, šta, kako? I onda smo došli u jednu apsurdnu situaciju. Međutim, ono što je rekao, čini se Daniel rekao, ili vi, možda Milane, dakle, jednostavno ja sam kolegam rekao, nemojte me slušati, dajte me malo čujte. Čemu ova rasprava? Čemu rasprava 2020. godine o nečemu što je davno elaborirano, možda bi samo mogli još ući u raspravu o brojkama, ne znam, u logorima i tako. Nevjerojatno, dakle, jedna nevjerojatna situacija, jedan nevjerojatan izliv mržnje poslije na ulici, što je strašno, dakle, to je strašno, jednostavno vi nemate vi, dakle, imao sam ja prijetnji kao zastupnik na portalima koje sam čitao na Facebookima, dakle, za nešto što sam govorio, nastojeći da nikoga ne povrijedi. Ali ne mogu dopustiti, niti ću dopustiti, dakle, niti će nitko od nas dopustiti da se dira, dakle, jedna od najvećih svetinja hrvatskog identiteta, a to je sveta misa, katoličanstvo. Dakle, jedan kolega je rekao, ispričavam se Danielu, možda sam previše vremena uzeo i vam. Dobro, Milane, zanimljivo je ovo što jedan je kolega rekao, šta hoće, kaže kardinal, on se krije za naroda koji ga nije ni birao. Zamislite mi te, onda sam mu ja rekao, pa kolega, dakle, kardinala ne bira ovaj parlament u kojem mi sjedimo i ovako naše središnje izborno povjerenstvo, ko što vi mislite, tamo je jedna određena procedura i kanon. Pa dajte, ne lupajte gluposti. Pa sam im predložio da jedino smisla ima, ako ste ozbiljni i odgovorni političari u ovom trenutku u kojem se Bosna i Hercegovina nalazi, da pozovete papu, pa neće doći treći put ponovno u Bosnu i Hercegovinu, pa da stavite na 100 temeljni ugovor sa Svetom Stolicom i da tamo stavite odredbu da će svete mise u Bosni i Hercegovini se u budućoj ostale održavati kad državni parlament i predsjedništvo BH kaže. U suprotnom nema. Pa ako vam papa to prihvati, evo mi ćemo biti kao katolički podanici dužni da to ispoštujemo i provedemo. Pa možda da bude kao u Kini. Pa da, ja, to... podzemna crkva. Dakle, jednostavno nešto što ja ne mogu bi jas, bilo je nekad još pokušaja u prethodnom mandatu od nekih kolega, recimo Denisa Bečirevića i nekih ovako,
nekih kako nadobudnih antifašista, takozvani, dakle da se slične rezolucije, kad sam im porudio ovu evropsku rezoluciju sjećanjima, ovim stvarima o kojima se očite u Evropski parlament, pa vi vidite samo jedan zid šutnje, nevjerojatno. Ali je nevjerojatno što ste vi prepričali, nisam gledao taj video o kojem ste govorili, neka djevojka mlada, nevjerojatno je dakle da vi na ulici vidite momčiće, cure sa 18-19 godina s petokrakom, da pa oni nemaju pojma šta radi, šta priči. To je dakle, jednostavno, ono, ostanete bez teksta, ali pazite jednu stvar. Da. Ali ne možemo zaboraviti uvrede koje su nam nanesene, niti ćemo ih zaboraviti i ovo neće ostati ovako. Ovo ne može ostati ovako. Ovo je poruka svima onima koji su ozbiljni partneri naši politički, govorim sad kao političar u ovoj državi. Naravno da je svaki Hrvat za sebe neko analitičar kao što je Daniel, ne znam, profesor, ali ovo je sramotno. Ovo je samo to da u državnom parlamentu u kojem sjede katolici Hrvati koji su učinili za ovu domovinu svoju, možda više nego svi drugi tamo što sjede, da dožive ovako nešto u svom vlastitom parlamentu. Da im neko na pleća stavlja odgovornost za nešto što je prije 75 godina se dogodilo. Pa ja sam ih u jednom trenutku pitao, pa ja to vi hoćete reći da za neki zločin koji se dogodio u ovom zadnjem ratu, dakle sve pripadnik Hrvatskoj vijeća obrane treba pobiti i Vojske Republike Srpske. Samo ne trebamo tu čuvenu, dakle, antifašističku ili armiju koja se borila za samostalnu neovisnu slobodnu Bosnu. Pa to nije normalno. To graniči s ludom. Gospodine Lovrinović, jako zanimljivo pričate, međutim potrošit ćete nam svo vrijeme, želim bi uključiti gospodina Vidovića. Ja malo dodati nešto. Da, samo izvolite. Podijelio bih jedno svoje iskustvo. Dakle, na početku sam rekao, odgovarajući na ovo pitanje, uzeo sam riječi profesora Raspudića o kulminaciji pomračene totalitarne svijesti. Ovo je doista kulminacija nečega što traje već dugo, dugo. Evo, ja imam jedno iskustvo od prije 10 godina, tad sam bio aktivan u politici, bio sam u tom momentu čak predsjednik gradskog vijeća Mostara i mi smo obilježavali, 2009. je godina bila, obilježavali smo dan pobjede nad fašizmom i dan Europe. I ja sam tada u svom jednom javnom obraćanju doveo u istu ravan sve totalitarne režime. Upravo slijedeći već tada donešene neke rezolucije kako Vijeća Europe, tako i Europskog parlamenta, a u međuvremenu je donešeno još niz rezolucija koje su na istom tragu, a koje u istu ravan stavljaju sve totalitarne režime i traže od onih država u kojima je vladao totalitarni komunistički režim, a i mi smo jedna od takvih država, dakle država Europskog istoka, jugoistoka, da se suoče sa zločinačkim nasljeđem i karakterom tih režima. Ja sam tada doživio jednu veliku hajku koja je krenula od vijećnika SDP-a, dakle i pravnih i formalnih sljednika nekadašnje komunističke partije pod čijom su vlašću i učinjeni ti zločini. Fabricirane su i neke navodne moje fotografije sa ustaškom kapom i tako dalje, to je već pomalo zaboravljeno. Oni su dakle... Oni jednostavno nisu spremni i ne žele čuti nikakve argumente. I s ljudima koji ne žele čuti argumente, ma kakvi oni bili, dijalog nije moguć. Jednostavno, dijalog s takvim ljudima nije moguć. E, to je ovo s čime smo se u toj kulminaciji suočili u nedjelju u Sarajevu i s čime ste se vi, gospodine Lovrinoviću, kao zastupnik ovih dana suočili u parlamentu. I to je nešto što će trajati. Ali po meni, jako je dobro da smo mi i saznali neke stvari
koje se nisu do sad baš u javnosti znale ili koje su ciljano sve ovo vrijeme prešućivane i zato ovolika hajka. Dakle, evo, ja nisam znao da do neki dan da u Sarajevu ima više ulica sa ustaškim nazivljem nego u Mostaru. A vi znate da je uvijek Mostar, kad su ti sporni nazivi ulica koji jesu doista sporni, uvijek je Mostar u fokusu. Sarajevo se nikad nije spominjalo. Dakle, u Sarajevu imamo šest ulica nazvane po ustašama. Svi to ne smeta. Muslimani. I to antifašistima ne smeta. Ili recimo da. Činjenica da je u postrojbama, u različitim postrojbama tadašnje nezavisne države Hrvatske poginulo više bosansko-hercegovačkih muslimana nego bosansko-hercegovačkih Hrvata. I to je recimo jedna zanimljiva činjenica. Bojim se, Dani, Milene, ako dopuštaš, da. Daniele, bojim se dakle, da je ta priča, ta vrsta narativa, možda jedan svojevrsan oklop zarad ostvarivanja političkih ciljeva. Kad govorimo o ljudima koji tako nešto govori u parlamentu, možda bi čak mogli odvojiti tu vrstu priče antifašističke od ulice do ovoga da se to događa u državnom parlamentu. Znači, ja kao zastupnik sam recimo tih dana, u te dvije sjednice, u dva, tri dana, imao osjećaj da je strahovit pritisak na mene, na nas, iz reda hrvatskog naroda s takvom vrstom narativa priče, da ne znam što se želi, znači da se želi disciplinirati nas, kako bi dakle druge točke kojih je bilo 60, ne znam ja nikakve vrijednosti ovakve ili onakve, eventualno mi se pogubili, ne znam šta bi više trebali reći ili slušati nekakvu fluidnu parlamentarnu većinu i donositi odluke koje se nekome sviđaju. Dakle, ovo je meni u parlamentu opasnije nego što se to čak priča i na portalima, iako tamo su uvrede daleko veći. Neka se na portalima to priča, neka se ljudi tamo svađaju na Face stranicama, na ulici, ali kad to dođe u parlament, dakle kad imate zastupnike koji nama odgovaraju, koji nama tovare nešto što nam uopće ne pripada i nešto što ne znam što s tim žele, osim da me disciplinira, osim da u mene unese određeni nemir, tako u jednom trenutku u mojej raspravi i bilo. Znate, vi ne možete da vjerujete šta ljudi sve iznesu. I sad ovo što ja i vi pričamo, evo ovdje na televiziji, pa vaš nekakav događaj ili moj, sad bi ja mogao neko prepričati, to je neka druga priča. Ali kad vi takve slične događaje vam ljudi i zastupnici pođu pričati u parlamentu, pa vas onda s tim, pazite, to je parlament. Znači imate kolegu iz SDP-a, neću da mu navodi ime, nije u redu, on priča o svom djedu kako mu otišao Partizane, pa kad mu ja ustanem u stanci kažem, pa daj molim te, nemoj da ti iznesemo popise svih zapovjednika, satnika, časnika i tako dalje, pa ću vidjeti koliko vas je bilo u ovom slučaju iz grada jednog iz središnje Bosne, ajde i to, onda će se znati o kome. On mi je rekao, pa znam ja, kaže da je 90% nas bilo u ustašama, ali eto, kaže, ovo je rastro. Zamislite mi, pa to je parlament. Da. Pa to mami, mi kao da smo došli na nekakvu, ne znam, divanhanu, da mi tamo to divanimo o tome, pa da nešto će oni nekoga uvjeriti da eto, pa ovi su ti Hrvati, to oni, njih treba makijet odavde. Ne znam šta hoće, u stvari znam šta hoće, zato ti kažem, ovo je po meni oklop, jedan koji štiti njih od svega onog što su napravili negativno, a brani ih na putu ostvarenja njihovih političkih ciljeva. Ali neće moći, dakle ima malo i drugi ovdje u Bosni. Da. Jesu li bošnjački zastupnici usvajajući ovu rezoluciju svjesni da su po drugi put ubili ili pljunili na žrtve četničkih i partizanskih zločina ne samo iz hrvatskog i drugih naroda, već i iz vlastitog naroda, jer je poznato, evo, imam iz Gunje je govorio o 50.000, ne mora to biti 50.000, neke i 1.000 samo ljudi koji su nevino stradali, jeli, ili oni 8.000 koje su pobili četnici recimo u Višegradu, pa su onda i u Foči, ispričavam se, pa su onda prešli u partizansku vojsku. Dakle, o tome se šuti. Evo i danas, svaki dan zapravo imamo svjedočanstva. Danas su portali hrvatski objavili svjedočanstvo Milovana Đilasa, koji je bio jedan od Titovih najbližih suradnika, koji je govorio o tome da su zapravo na Blajburgu većina oni koji su ubijeni da su bili seljaci, a ne ustaše. Pa imamo priznanje Peke Dapčevića, zapovjednika jedne od armija te partizanske vojske, koji je rekao da su oni tamo u tri dana streljali 30.000
ustaša bez suda, suđenja, bilo čega. Pa svakodnevno, dakle, imali smo onaj dokumentarac, ali o tome se uporno šuti, koji svjedoči o brojnim, dakle, bošnjačkim žrtvama od četničke i partizanske ruke. Može li, kao što predviđa jedan analitičar ovih dana, ovo rezultirati nekim unutar bošnjačkim sukobom između ovih lijevih i desnih, ili oni kojima je dosta da se šuti o tim bošnjačkim žrtvama partizanskih zločina? Gospodine Vidović. Pa evo, ne bih ja kalkulirao s time, neka se Bošnjaci malo unutar sebe u ovom društveno-političkom kontekstu poslože. Očito to nije posloženo, pa imamo i ove i ovakve manifestacije koje bi više spadale u sferu psihologije, a ne politike ili ovog politološkog aspekta s kojeg ja promatram te stvari. Zamjetno je također ovdje i jedno brkanje pojmova. Dakle, antifašizam, ti ljudi koji se uporno predstavljaju antifašistima. Ja sam već davno rekao, tada, prije 10 godina u tom vremenu kada sam podijelio ovo svoje iskustvo s tim i takvim silnicama. Dakle, antifašizam je jedan civilizacijski stav, to nije ideologija. To je jedan civilizacijski stav koji zastupa potpuno negiranje i potpunu odbojnost prema svim totalitarnim režimima, i fašizmu i nacizmu i u konačnici komunizmu. I mi imamo takve povijesne okolnosti da antifašizam europskom zapadu, gdje imamo demokratsku tradiciju i gdje nije totalitarni komunistički režim zavladao, ima jedno potpuno drukčije značenje od onoga što imamo u bivšim totalitarnim komunističkim režimima i zemljama koje crpe to nasljeđe, gdje se izjednačava antifašizam sa komunizmom, što nikako nije niti može biti istina. Druga stvar koja je ovdje na ovom prostoru u zemljama bivše Jugoslavije otegotna okolnost, za razliku od recimo Poljske, Češke, Slovačke, jest ta da kod nas nije provedena lustracija. Ja bih rekao da je ovo sve posljedica te činjenice što kod nas iz ovih ili onih razloga, imali smo mi i objektivne razloge poput rata koji nas je zadesio i tako dalje, ali stoji činjenica da lustracija nikad nije provedena i ovo što danas imamo su upravo posljedice neprovođenja lustracije, nesuočavanja sa prošlošću, i imamo doista puno primjera koji ukazuju na to da je u državnim strukturama, ne samo u Bosni i Hercegovini, evo imate i u Hrvatskoj sličnu situaciju, gdje su kadrovi bivšeg režima dosta dobro pozicionirani i jednostavno oni sve moguće blokade koriste da se o ovim zločinima nikada ne sazna i da se svi oni ljudi koji o tome imaju potrebu govoriti, koji o tome žele govoriti, da se u startu etiketiraju kao fašisti, da se diskvalificiraju i da im se na taj način začepe usta. Ali previše je vremena prošlo i previše je novih generacija odgojeno. Došlo je novo doba suvremenih tehnologija kad nije baš lako ljudima začepiti usta i kad je puno lakše doći do informacija nego nekada, i taj posao, sva ta nastojanja da se nama koji želimo na ovaj način promišljati začepe usta su iz dana u dan sve uzaludnija i uzaludnija. Osim ove rezolucije usvojene u srijedu kojom se želi zabraniti komemoriranje žrtava Blajburga i križnih puteva, taj dan
bošnjačka većina u zastupničkom domu s pomoć zastupnika srpske oporbe imenovala je savjetnika Željka Komšića, Željka Bakalara, za člana središnjeg izbornog povjerenstva. Prethodno su također zamijenili još dva člana koji su ovaj put došli iz redova, dakle njihovi novi partnera SDS-a i PDP-a, i na neki način su oni ovladali središnjim izbornim povjerenstvom. HDZ i SNSD tvrde da su ta imenovanja potpuno nezakonita. Pa evo, gospodine Lovrinoviću, možete li našim gledateljima objasniti i obrazložiti gdje je sve i kako tu prekršen zakon? Pokušat ću, naravno. Znači, to što ste sad govorili, imenovanje članova središnjeg izbornog povjerenstva, jednog dijela njih, i ova rezolucija o kojoj smo evo u prvom dijelu ove emisije govorili, nešto ću samo još jednu rečenicu o njoj reći, dakle, su prelile čašu u odnosima u parlamentarnoj većini. Dakle, prevršile su svaku mjeru u načinu ponašanja kolega iz SDA. Znači, i ova rezolucija i ovo o čem pričate je doneseno s rukama kolega iz SDA. Rezolucija, moram samo tu jednu rečenicu da gledateljima bude jasnije reći, ona nije rezolucija parlamentarne skupštine. Ona je rezolucija zastupničkog doma. Ako bi se htjelo dobiti stav i mišljenje parlamentarne skupštine, morala bi ista takva ići na Dom naroda, a tamo nema šanse da će, dakle, proći. Evo, nek probaju pa da vidimo. Znači, prema tome, ovo je rezolucija zastupničkog doma i ona je jedan akt koji na određen način vezuje samo ove djelatnike državnih tijela vlasti, ništa više. Ali ona u posljedicama nema ništa. Međutim, što se tiče, dakle, ovoga, kako se zove, središnjeg izbornog povjerenstva, donesena je protuzakonita odluka zato što se ne može ući u te procese dok se izborni proces ne završi. Taj izborni proces nije završen jer nije formirana federalna vlada, to znate dobro. Tako stoji u zakonu. Zastupnički dom je raspisao natječaj, imenovo povjerenstvo, krenula je procedura da bi u istom trenutku na sjednici od 11. ožujka, kao iz busije, dakle, ispao prijedlog da se izvrši na toj sjednici imenovanje, naš suporište u jednom trenutku u nekom dijelu zakona, i to učinili sa kandidatima koji nitko niti je vidio životopise, niti zna njihove preference, niti ništa. Prema tome, dakle, apsolutno je to neprihvatljivo. E sad ide dalje, nema ta povjerenstvo proračuna, ne znam, novac MMF-a, ono. Dakle, kad je gospoda, koju sam spominjao, našla novu parlamentarnu većinu da ovo odradi, e sad nek nađe parlamentarnu većinu pa neki to provede, što treba dalje slijediti, pa da vidimo, dakle, kako će taj proces završiti. Do tada bit će prijedlog vjerojatno na Domu naroda da se zahtijeva od zastupničkog doma da se poništi odluka od 11. ožujka, da se provede procedura natječaja i da se dođe do članova središnjeg odbora kako je predvidio zakon. U ovom trenutku, na primjer, kolega Daniel Vidović je oštećen kao građanin Bosne i Hercegovine jer se nije mogao javiti na natječaj. Možda bi on bio član središnjeg izbornog povjerenstva ili neki Daniel. Ali to nije bilo moguće jer su kolege... Dobra ideja. Molim. Dobra ideja. Jest, jer su kolege donijele iz rukava imena, plus su svi politički angažirani, oni koji su predloženi, a istodobno optužuju one prethodne kandidate, odnosno članove središnjeg izbornog povjerenstva. Mislim da će se kolege prije svega iz SDA koji čine parlamentarnu većinu dobro mora zamisliti na ome, inače ne znam kud idemo, vidjet ćemo dakle gdje idemo sa ovakvim načinom ponašanja. Da. Što je cilj bošnjačke politike kada želi ovladati središnjim izbornim povjerenstvom, što želi zapravo postići? Kolega Tihomir Šutalo o tome je razgovarao sa predsjednikom HDZ-a 1990. gospodinom Ilijom Cvitanovićem i izaslanikom u Hrvatskom klubu Doma naroda parlamenta Bosne i Hercegovine Barišom Čolakom, pa predlažem da zajedno pogledamo što smo rekli. Središnje izborno povjerenstvo zaduženo je za provođenje izbora, a s obzirom da BiH nije funkcionalna država u kojoj se političari ne mogu dogovoriti oko izmjena izbornog zakona koje naloži Ustavni sud, pa je tako za konačno provođenje posljednjih općih izbora ključnu ulogu imalo Središnje izborno povjerenstvo. Ova institucija donijela je odluku da će prilikom popunjavanja Federalnog doma naroda koristiti popis iz 2013. te da će iz svake županije biti izabran po jedan Hrvat, Bošnjak i Srbin u Federalni dom naroda ukoliko su isti izabrani u županijske skupštine. Ova institucija tako je omogućila formiranje Federalnog doma naroda, a znamo da je njegova uloga velika.
Jučerašnje imenovanje Komšićevog savjetnika za člana SIP-a uslijedilo je nakon niza kršenja zakona, a sve s jednim ciljem. Dakle, cilj je ovladati Središnjim izbornim povjerenstvom i na taj način ovladati izbornim procesom i na kraju krajeva to se ne krije ovih dana i u prethodnom razdoblju od nekih predstavnika bošnjačkih političkih stranaka i nazovimo ovih analitičara neovisnih koji kažu da im je samo cilj doći do 6 mjesta u Domu naroda kako bi mogli izabrati predsjednika i do predsjednika federacije, jednako tako i vladu Federacije Bosne i Hercegovine. Ovo je samo još jedan udar na hrvatski narod u Bosni i Hercegovini i njegovu konstitutivnost i ravnopravnost, poručuje Ilija Cvitanović, te navodi kako će SIP imati ključnu ulogu i održavanju izbora u Mostaru. Delegitimirati hrvatski narod, kako obezglaviti hrvatski narod, kako napraviti ponovo vlade, platforme i alijanse. Samo ovaj put, kako stvari stoje, ako se realizira ovaj plan, neće trebati ni među Hrvatima, one koje su nekada imali za platformu, nekada za alijansu, moći će to sami napraviti. Ovo nije prvi put da se ovako što događa, te Čolak upozorava kako su kršene procedure i zakoni kako bi se došlo do cilja. Izborni zakon je vrlo jasno propisao kakve uvjete trebaju ispuniti oni koji mogu biti članovi Središnjeg izbornog povjerenstva, dakle moraju biti pravni stručnjaci koji imaju iskustva u provedbi izbornog procesa ili izborni stručnjaci. Zatim ne mogu obnašati bilo kakvu dužnost u stranci, u tijelima stranke, ne mogu biti povezani u organizacijskom, financijskom ili bilo kojem drugom smislu sa strankom, ne mogu obnašati bilo kakvu aktivnost u stranci. Ovdje se pozvalo na jednu odredbu izbornog zakona koja zaista nema nikakvog utemeljenja u ovom izboru. Čak šta više, sad, dakle, u izbornom periodu ne bi se mogli niti mijenjati dok se ne, u konačnosti ne potvrde rezultati izbora članovi Središnjeg izbornog povjerenstva, a ako do tog ipak dođe, onda oni moraju biti imenovani sa liste koji utvrdi ovo središnje, pardon, ovo povjerenstvo za izbor imenovanje. Dakle, sve to prekršeno, dakle, a na koncu konca prekršene je i temeljni ustavni princip o konstitutivnosti i jednakopravnosti konstitutivnih naroda. Cvitanović smatra kako u potpunosti treba blokirati sve procese dok se trajno ne riješi hrvatska ravnopravnost u Bosni i Hercegovini. Očekujem da nema povlačenja. Očekujem da svi stanemo i kažemo ne može dalje. Misa je u katedrali pokazala kako se odnosi prema katoličkom narodu u Sarajevu, u Bosni i Hercegovini. Središnje izborno povjerenstvo pokazuje s druge strane kako se odnosi prema tom narodu. Od 2000. godine Berijevih amandmana, alijanse, platforme, 3 puta biranja Željka Komšića za hrvatskog člana predsjedništva bošnjačkim glasovima, sve se to događa pred očima međunarodne zajednice, koja je u nekim od navedenih primjera bila i potpora bošnjačkoj politici. Preuzimanje SIP-a od strane Bošnjaka samo pokaziva u kojem se smjeru ide, a time se narušava duh Daytona. Slažete li se s ovom ocjenom da je cilj ovladavanja SIP-om zapravo nastojanje se ponovno eliminiraju Hrvati kao politički faktor i u federaciji, a onda i u Bosni i Hercegovini? Evo, gospodin Lovrinović, gospodin Vidović. Mislim, to je toliko očigledno. Dakle, iz ovog priloga su kolege sve to dobro rekle, a i poruke koje ste čuli od gospodina Izetbegovića, pa nadalje, dakle, da će se na sljedećem izbornom ciklusu, to je konačno završita priča i da će oni neće imati više takve vrste problema. Zašto, dakle, šta se dogodilo ili su neiskrene, odnosno sigurno su bile neiskrene uvijek poruke oni koji su potpisali Washington i Dayton i oni s kojima smo išli zajedno da stvaramo državu. Ja sam rekao u jednom trenutku da je nama prevršilo više čekati 90. da gospoda iz SDA kažu jesu za Jugoslaviju ili za slobodnu Bosnu, pa 92. godine da ne diramo vojarne JNA, pa ne znam, da potpišemo Washington i Dayton, pa evo sve redom, kako pa vežemo zastave, pa imali probleme među se, pa onda da se smirimo. Pa na koncu, dakle, nikad nisu ni bili da imamo Bosnu i Hercegovinu, jesu li to oni definitivno odustali od Bosne i Hercegovine po uzusima Zavnobiha. Izgleda jesu, ili možda nikad zato nisu ni bili. Da. Još jedno pitanje za vas, gospodine Lovrinoviću. Vi tvrdite iz HDZ-a i HNS-a, isto to tvrdi i SNSD, i to ste jasno obrazložili, da su ova imenovanja nezakonita.
koja institucija bi to sad trebala utvrditi da jesu i onda poništiti ta imenovanja? Vidite jednu stvar, kad parlamentarna većina donese odluku, vrlo je ovaj skučen prostor djelovanja. Znači, mi imamo ovog trenutka nekoliko osoba koje su se obratile sudu Bosne i Hercegovine sa ovim jednim dijelom gdje sam govorio na primjeru gospodina Vidovića, da nije bio u prilici da se javi na natječaj koji nikad nije odnosno bio je raspisan, ali ovi nisu zaprimali prijave. Dakle, to je temeljna odrednica da građani nisu imali mogućnost da jednakopravno sudjeluju u natječaju za izbor članova Središnjeg izbornog povjerenstva. S druge strane, kao recimo u jednom trenutku smo radili jedno istražno povjerenstvo za stanje u pravosuđu, pa su također ta neka nova parlamentarna većina, neki novi klinci, izglasali jedan zaključak po kojem se trebalo formirati povjerenstvo koje apsolutno je protuzakon, dakle zaključak. Pa samim je ovaj predsjednik VSV-a rekao to vi možete donositi kome možete zaključak, ali ovo su trodiobna podjela vlasti, nema od toga ništa. Tako i ovdje, ta parlamentarna većina je donijela odluku, imenovala je te ljude koristeći jednu odredbu zakona da kada povjerenstvo za provođenje natječaja ne predloži imena, da onda može se na parlamentu izabrati ovaj kandidate i oni su tu situaciju iskoristili, ali ja opet govorim, dakle ona je protuzakonita i protuustavna, ako hoćete, evo sve su to kolege unaprijed da više ne ponavljam, ne gubim vrijeme. Tražimo da se ta odluka, i sad smo tražili na ovoj sjednici netom završenoj, tražili smo također predlagali točku dnevnog reda da se i zaključak da se ponište odluke koje su tada donesene. Međutim, opet ta nova parlamentarna većina nije to prihvatila. Nije to nikakva nova parlamentarna većina, nego ona od ad hoc, od slučaja do slučaja, ali sad se dakle naslučuju novi problemi. E sad te probleme što sam malo prije rekao, dakle neka taj koji je digao ruke iz parlamentarne većine za takve vrste odluka, sada sa tom parlamentarnom većinom rješava te probleme, a ne može i riješiti. Dakle, ne može i riješiti od proračuna pa nadalje. Dakle, sad izvolite MMF-a i već svega šta će sve se treba donijeti, kakve odluke, izvolite sad s tom gospodom koji ste donijeli rezoluciju, s kojom ste tako izabrali, dakle, članove središnjeg izbornog povjerenstva, sad izvolite rješavajte dalje probleme. Jer, pazite, kad dođe pred sud, apelacija, znači Ustavni sud, na primjer, ne može o tome raditi jer on ne može ulaziti u poslovničku odredbu zastupničkog doma kako on radi i donosi odluke. Jer on samo gleda zapisnik da je tamo bilo dovoljan broj ruku po poslovniku. Pa tamo da je odluka donesena i protuzakonito. Tek po posljedicama njeznim. Ako bi neko od ljudi koji su se podnijeli tužbe suda ima ljudi koji imaju radno-pravni status ovaj, na taj način povrijeđen, i ako taj sud odredi da su donesene odluke, onda ćemo, ali to je proces jednostavno, to pred sudom je sad proces. Jednostavnije bi bilo da kolege shvate prije svega da parlamentarna većina, ona koja jest vlast u vijeću ministara, da sjedne i kaže šta se hoće. A da se manu priča čašijski, dakle, ko nadzire i ne nadzire središnje izborno povjerenstvo. Znači, to je tijelo koje je zaduženo za provođenje izbora, onako kako je gospodin Čolak to rekao, mora imati one parametre, svaki član središnje izborno povjerenstvo i mora se tako ponašati. E sad, dakle, hoće li se razumjeti ili neće, to je samo još jedno dodavanje ulja na vatru od silnih dakle, problema koje imamo. Zašto to treba? Da li je to model pravljenja te države, ne znam, evo, modernim rješenjem? Gospodine Vidoviću, je li opravdan stav gospodina Čovića i gospodina Dodika da nema novca za ovako izabrani SIP, odnosno njegove članove, i da ga neće biti sve dok se ne riješi ovo pitanje? Vidjeli smo, gospodin Čović je jučer rekao da je prekinuto partnerstvo HDZ-a i SDA, da ono više ne postoji, a vidjeli smo u praksi zapravo da odavno ne funkcionira, već da je SDA praktično u parlamentu u zastupničkom domu našla nove partnere među srpskom oporbom. Daniele, možda, Daniele, uprosti samo jednu rečenicu prije nego. Može, samo izvolite. Da. Znači, ne samo to. Kako će takvo središnje povjerenstvo, dakle, privoliti općinska izborna povjerenstva u nekim općinama da radi, u nekim županijama? Kako to oni misle izvesti? Kako to oni misle da izvesti? Kako će provesti na terenu sve ono što treba ako ih smatramo nelegalnim i negativnim u Republici Srpskoj? Ne samo novac. Nije sve samo novac, pazite. Znači, proces formiranja, pokretanja rada, izbornih povjerenstava, obrazaca, popunjanja, mislim, to je postupak. Ako vam parlamentarna većina ne prihvaća da je to urađeno kako treba, ja doista
Evo, baš volje da vidim kako će to izgleda. Da, evo, da čujemo gospodina Vidovića. Stvar je evidentno dovedena u potpunosti do apsurda. I narodski rečeno, ne zna se ko pije, ko plaća. Dakle, te konstatacije koje je juče iznio gospodin Čović, da ne postoji parlamentarna većina, to je naznake toga su postojale i prije, kad je SDA, valjda pokušavajući politički pokazati mišiće svojim partnerima iz vijeća ministara, posezao za rezervnim partnerima koristeći oporbene stranke i kako iz Republike Srpske, tako i iz Federacije za svoje vlastite interese, a njima su davali mrvice. Ako je to ta nova parlamentarna većina, izvolite gospodo, vladajte, ali postoje i druge instance, postoji Dom naroda i sve ovo što je rekao gospodin Lovrinović, da se ne ponavljam. Doista stvar je dovedena do apsurda, a glavni uzrok ovakve situacije jest upravo politika stranke Demokratske akcije i u tom kontekstu oni se trebaju odrediti dalje prema svojim partnerima s kojima su formirali vijeće ministara Bosne i Hercegovine. A ovo što je gospodin Lovrinović rekao i što su rekli gospoda Dodik i Čović, mislim da je jasno da bi sve načine trebalo poduzeti da se spriječi financiranje nelegalnih institucija. Hoće li da... A evidentno iz svega da je vijeće ministra, da su posljednja imenovanja u Središnjem izbornom povjerenstvu izvršena mimo zakona. Ako je to tako, a očito jeste, s druge strane imamo situaciju da se ne želi financirati tako nezakonito izabrani SIP, hoće li onda uopće biti izbora u listopadu u Bosni i Hercegovini? Gospodine Lovrinović. Pa ja mislim da bi bilo dobro, ja mislim da bi bilo dobro da ne bude izbora. Mislim da bi trebalo učiniti sve da se doista sukladno mnoštvu presuda, počevši od presude Sejdić-Finci, presude Pilav iz Evropskog suda za ljudska prava, pa do slučajeva koje smo imali na Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine i vezano za grad Mostar i vezano za izbor izaslanika u Dom naroda, da se doista sve to stavi na stol i da se ako se već ne može donijeti novi izborni zakon, da se postojeći izborni zakon temeljito preradi i da se u njega ugrade sve, da se postupi prema odredbama i odlukama relevantnih sudskih institucija, jer s ovim izbornim zakonom očito svaki izborni proces, pa i na lokalnoj razini, dolazi u pitanje, a da se potom zajedno raspišu izbori i za lokalnu razinu i za ostale razine vlasti u Bosni i Hercegovini. To inače nije možda dobra praksa, ali s obzirom na kompleksnost Bosne i Hercegovine, a bilo je takvih zahtjeva i prije, mislim da bi bilo racionalno napraviti sve izbore za sve razine vlasti odjednom u Bosni i Hercegovini. Ali ako ne bude izbora u listopadu, a općinskim vijećima, načelnicima i gradonačelnicima istječe mandat krajem godine, hoće li se onda u cijeloj Bosni i Hercegovini zapravo dogoditi neka vrsta mostarizacije, jer nećemo imati legalno izabrane vlasti, već će biti u funkciji oni kojima su mandati istekli, a već sada imamo situaciju u Federaciji, dakle da nisu provedeni izborni rezultati. Ja bih rekao, ta opasnost svakako prijeti, ali ja bih rekao da je to manja tragedija nego da se po postojećim pravilima i u ovakvim političkim okolnostima održe izbori.
Da, zna se šta se događa u normalnim demokratskim zemljama kad se raspadne vladajuća... Da, ali mi smo sve, ali samo nismo normalno demokratski urođeno društvo. Da, upravo sam to htio pitati. Što će moja intencija i zagovaram pomak, zagovaram jedan doista snažan politički pomak prema demokratskom društvu i da se onda po tim novim pravilima održe izbori. Da, ali evo, mislio sam, moje pitanje je bilo usmjereno na nešto drugo, dakle, na ovo što je gospodin Čović juče rekao da je HDZ i SDA da su raskinuli partnerstvo, dakle, u normalnim demokratskim državama zna se što se događa kada dođe do raspada vladajućih koalicija, sastavljaju se ili nove, ili ako se ne mogu sastaviti nove koalicije, onda se raspisuju privremeni izbori. Što će se... Privremeni izbori, a mi u našem izbornom zakonu nemamo institut privremenih izbora, razlog više da napravimo ovako kako sam rekao. Hvala kolega. Gospodine Vidoviću, htio sam pitati gospodina Lovrinovića što će se dogoditi u Bosni i Hercegovini, dakle, nakon raspada ove vladajuće koalicije. Znamo što se događa, evo, konstatirao sam, u normalnim demokratskim društvima. Što će biti posljedica ovoga sada u Bosni i Hercegovini? Možda i ovo što ste postavili pitanje i odgovor na to i odgovor na ovo hoće li biti izbora bi mogao biti ovog trenutka da još ima jedno mjesec dana, možda razumnog vremena ili možda do dva, da se ipak dogode i da se unormaliziraju odnosi i krenu stvari onako kako su zapravo trebali biti. Jer šteta je, znači u nas je zakon, ja sam propisao o čem ste i vi i Daniel govorili i o obnašanju vlasti i mandatnom periodu i tako dalje i nemogućnosti da se to premosti. Šteta je dirati demokraciju, znači neka izbori budu. Neki to sad žele podvesti pod ono da se određene političke grupacije boje izbora i tako dalje. Sve to smiješna priča. Znači, ozbiljan je upad u sustav napravljen i on se može, ako ima razuma, ispraviti. Tako isto može se odgovoriti da nužno ne mora se raskopati parlamentarna većina, jer ona nije napravljena kao u drugim, što kažete, normalnim državama. Ona je ovdje napravljena na bazi legitimiteta, dakle, izbornog rezultata, i ona samo može takva biti napravljena. I ona samo tako može funkcionirati. Ukoliko se to naruši, dakle, neka onda onaj koji je to narušio snosi posljedice za tako što. Kolege koje smo spominjali, možda poznacimo navoda previše u ovoj emisiji, su morali biti svjesni što to znači. Znači, mora biti svjestan da postoji Dom naroda, mora biti svjestan da postoji Vijeće ministra, mora biti svjestan da se ni Vijeće ministra ne može raspustiti bez Doma naroda. Dakle, ne može se uopće govoriti o tome. Čak evo i mi koji kažemo da je raskinuto partnerstvo, nemamo sad formulu da ponudimo šta bi to bilo drugo. Samo imamo formulu da ponudimo da se urazume kolege, ili da ako oni imaju, a utrli su put nekakvoj novoj parlamentarnoj većini, neka izvoli, kako rekao Daniel tijekom emisije, neka izvoli pa nek napravi novu parlamentarnu većinu i nek rješava ove probleme, evo nek nas se mani. Ali to jednostavno nemoguće. Znači, jedino moguće je opet povratak onome čemu smo krenuli prije dvije godine. Poštivanje izbornih rezultata, legitimne volje konstitutivnih naroda i legitimnih predstavnika. I ništa drugo. Sve drugo je avantura, dakle, sve drugo je čak i protiv onoga što on je to toliko brane, a to je, dakle, normalna država, to je država svih građana, to je država demokratska, to je država ovakva i država onakva. Dakle, čak ni to neće biti moguće ako se ovako nastavi. A ovo je, ja sam u jednom trenutku u nekim dijeloma rasprave oko nekih drugih točaka kad su u pitanju različite inicijative iz reda oporbe, sve više sklon mišljenju da kolege iz SDA debelo sudjeluju u kreiranju inicijativa koje rezervni partner, kako rekao Danijeli, onda izlažu na parlament. I sve sam bliže ideji, to sam čak negdje rekao, iako možda nemam još dovoljno utemeljenja za to, da se svjesno radi na anarhiji. A radi se na anarhiji zato što se svigama ušlo potpisivanje mirovnih sporazuma, a mislo se samo potpisa pa ću ja po svom.
a očito to sad po svom ne ide, kako je neko zamislio, i onda je sad bolje to i srušiti i stvoriti anarhiju, pa pritisnuti recimo Hrvate i Blajburgom i ustaštvom i misama i fašizmom i kočničarstvom i ne znam čime sve nas pritisne. E, ne bi li bilo onako kako je neko s figama razmišljao prije 20 godina, odnosno 25, da će to tako biti. Dakle, bojim se da je to, i to je vrlo opasna, to je vrlo opasna situacija u kojoj se sve više u parlamentu pojavlja anarhista. Dakle, anarhista. Čak, vi znate što to znači. Znači, onda država ne bi potpuno funkcionirala i onaka kakva, i ovako u stanju kakvom jesmo, mogu zamisliti na što bi to slično. Ali da ne budem previše pesimističan. Ja očekujem od kolega koji su najveći branitelji samostalne države, da se razumije. Očekujem i pozivam ih. Pozivam ih, još nije kasno. Bojim se da u prošlom mandatu i ovom mandatu je ovo debelo ispoljeno, o čem sam dijelom pričao samo sad prethodno. Pozivam ih dakle, da se razumije, pozivam ih da sjednemo, pozivam ih da vratimo stvari na pravi kolosijek. I jednom sam rekao, ono što možemo dogovoriti, ajmo ga staviti na parlament, na vijeće ministara tamo gdje smo. Ono što ne možemo, ajmo ostaviti. Dakle, nemojmo svoje želje i ciljeve preko rezervnih ljudi za parlamentarnu većinu ili nekih drugih stilskih vježbi provoditi. Mora se poštivati Ustav ovakav kakav je. A on je još uvijek dovoljan okvir da funkcioniramo koliko toliko normalno i da rješavamo jedno po jedno pitanje. Pa sjetite se, ja ću samo, pa neću više, u središnjoj Bosni kad se formirale županije, u trenutku kad se objedinjavale administracije, pa nisu htjeli ljudi jedno drugima sjediti. Dakle, pravila se sjedište vlade, županije središnja Bosna u jednom gradu za Hrvate, u drugom za Bošnjake. Pa su ta vremena prošla. Dakle, kad se radi razumno, kad se razgovara, dakle, doće sve na svoje mjesto. A ako se stvari sili, onda ćemo jednostavno vraćati se na neke stvari, na neka vremena. Ja ne bih volio, ali jednostavno imam dignitet. Ja sam nečiji predstavnik, zato neko me birao. Ja imam dignitet da ispod nečeg ne mogu. Ja jednostavno ne mogu. Ne može nitko da meni stavlja svijet u mislu da raspravlja na njemu u državnom parlamentu. Pa to je ponižavanje. Da me pravi budalo. Da. Ja mislim da je jednostavno to mora prestati. Postoji još jedan, ja bih rekao, bespotrebno stvoren problem, a to je ova bošnjačka blokada odluke o raspodjeli kredita MMF-a od 330 milijuna eura, prema koje bi 50% novca namijenjenog federaciji trebalo biti uplaćeno županijama. No, to se uporno opstruira. Što je pozadina takvih opstrukcija? Pa, evo, samo se mogu nastaviti na ovo. Znači, pozadina je promjena ustava nasilni put. Ne trebaju županije. Su županije ustavna kategorija? Su one potpisane? Su one verificirane? Tko je vlasnik ove države? Tko se o njoj dogovorio? Tko je činio ustavotvornu skupštinu? Nije bilo, ali je bila neki vid u Dayton. Prema tome, ako gospodin Izetbegović izađe i kaže, znate, treba se stvoriti novi administrativni aranžman od županija, kao da su županije izmišljotina nečija. Odnosno, oni se prema njima i ponašaju. Zato što valjda mi, Hrvati, političari iz reda hrvatskog naroda, još jedino uporište imaju malo u tim županijama i ponegdje u jedinicama lokalne samuprave. Jer je sve o intervencijama 2002. godine nam oduzeto. Dakle, i paritetne županije dvije, i paritetna vlada federacije, i način biranja domova naroda. Dakle, sve ono što mi nismo pristali u Washingtonu. Ja, gospodu, podsjećam, dakle, promjene mirovnog sporazuma mogu samo jedno znači, šta? Pa rat. Znači, to je mirovni sporazum, po tim uvjetima je stao rat. A sve drugo, on je dao šansu da se država izgrađuje, da se radi na nekim drugi način. I nemamo ništa protiv. Evo, naveo sam neke primjere kako se stvari događali i pozitivne primjere u ovoj državi i rješavali se. Ali kad se ima volje, kad se nema ona zadnja namjera da bude samo pomoć, da. Vrlo vješto se dakle, prebacuje odgovornost na mnoge druge. I zato sam rekao, pa evo i novac od MMF-a i Europske unije i ovaj proračun i ne znam, evo nove stvari koje slijede, koje su pred vijećem ministara. Pa evo gospoda, dakle, koja je uplela se u ovu vrstu priče kad smo govorili o ovim dokumentima do sada, pa evo nek sjedne s tom parlamentarnom većinom i neka to, brate, riješi. Evo, neka ne da kantonima nekih ukine, neka promijeni ustav ako može, ako je to tako, dakle, bez dogovora. A ako nije tako, vratite se, gospodo, zašto da sjedimo da razgovaramo. Dvije stvari, ali život mora ići dalje.
Gospodine Vidoviću, zapadni diplomati svi ovih proteklih godina uglavnom su podržavali bošnjačku stranu. Sada je primjetna, više nego primjetna, njihova šutnja oko ove najnovije krize. Jesu li oni, po vašem sudu, digli ruke od nas? Zbog čega šute? Znate onu narodnu izreku, šutnja je odobravanje. I ja sve ove i šutnje ili nekakve poluslužbene stavove koje se plasiraju putem Twittera ili nekih drugih društvenih mreža najdražih ili malo manje dražih ambasada u Bosni i Hercegovini doživljavam kao potporu bošnjačkim nastojanjima. Vrlo jasno i otvoreno to govorim. Jer nemamo razloga vjerovati u suprotno. Zašto je to tako? Rekao bih da tu ima više razloga, ali ono što je ključ priče u ovom momentu jest da na globalnoj razini Bosna i Hercegovina nije u fokusu ili još uvijek nije u fokusu. I ovdje imamo jedno ponašanje po inerciji. Po inerciji se uvriježilo u Bosni i Hercegovini da se prema određenim predstavnicima određenih naroda ili stranaka ponašate kao da su dobri dečki, a neki drugi su uvijek loši dečki. I oni, čini mi se, njima je sad najugodnije u toj poziciji. To su većinom ne baš jaki diplomati, to su većinom činovnici u ambasadama i oni se ponašaju po inerciji. To je ponašanje naslijeđeno iz prošlosti. I ne bih to promatrao toliko tragično. Jer ipak okolnosti danas, geopolitičke okolnosti danas u odnosu na prije 10 ili 20 godina na jugoistoku Europe su potpuno drugačije i ne bih onome što kaže ovaj ambasador ili onaj ambasador ili onaj zamjenik pomoćnika šestog tajnika pridavao uopće veliku pozornost, nego bih apelirao na u ovom slučaju hrvatsko političko vodstvo da pokuša voditi malo proaktivniju politiku kad je u pitanju taj međunarodni kontekst i vanjsko-politički odnos. Za kraj emisije da može. Trago ovoga što ste pitali, Daniela, mi imamo namjeru idući tjedan informirati Europski parlament o svemu ovome što se dogodilo kad je u pitanju ova rezolucija, jer imamo informacije da će gore jedan određeni komitet Europskog parlamenta održati javno saslušanje o tome što se događalo, o prijetnjama kardinalu, misi, tako da ćemo ih informirati o svemu, otprilike ovome što smo razgovarali. To je jedan dio te proaktivne politike, međutim, slažem se sa Danilom da je ona mogla i kroz vremena biti i prije izraženija i je li, nije li, ali puno je toga dakle koje onemogućava nas zastupnike iz reda hrvatskog naroda zato što su pojedine institucije, evropske, međunarodne institucije, debelo sudjelovale ili kreirale rješenja od 2000. godine na ovamo. Tako da su nam debelo oduzeli mehanizme koje smo stvorili u Washingtonu i Daytonu, dakle, preko kojih smo mislili da smo došli do neke jednakopravnosti, da ćemo preko toga nastaviti izgrađivati državu zajedno sa drugima, sa partnerima. Međutim, kad je to dezavuiralo se, kad se to stavilo ad acta, kad smo dovedeni u poziciju da ne možemo utjecati na izbore domova naroda, da ne možemo izabrati svog člana predsjedništva, da nemamo paritetne županije, paritetnu vladu federacije u kojoj sad je moguće nas preglasovati. Mi zapravo imamo samo 2-3 županije u kojima nešto možemo učiniti, neke jedinice lokalne samouprave, jer nam je tako netko uradio. Dakle, vi znate institut nametanja rješenja koji je činio visoki predstavnik u nekim vremenima, pa i smjenjivanja. Tako da puno toga su bili pristrani. Kad sam im jedan put govorio s kime ću, Milene, završiti jednom veleposlaniku jedne zemlje, nebitno je koje, vi morate biti neutralni.
kaže on, pa kako mislite, mi smo neutralni? Niste vi neutralni, dakle, što je rekao Dan, kad šutite, neutralni ste. Kad ja razgovaram sa nekadašnjim predstavnikom Evropske komisije o izbornom zakonu i pitan ga šta je neeuropsko u našem prijedlogu, on mi ne dadi ni jednu rečenicu i dogovorimo se da je to radni sastanak, samo što iziđemo sa njegovoga, sa sastanka sa njim i rekli smo nema punu javnost, on kaže mora novi prijedlog biti utemljen na europskim zasadama i tako dalje. Dakle, odmah nas je dezavuirao da smo mi predložili nešto što nije europski zasad, a nije nam htio mu se na sastanku ništa reći. Prema tome, ipak su pristrani, ipak žele možda riješiti neka pitanja nekom nazovi linijom manjeg otpora, ali ima naravno i razumnih i predstavnika i institucija i koji ovo daleko ozbiljnije shvaćaju i slažem s Danilom da to ipak moraju reći institucija, ne nekakve poruke Twitter i ne znam ja što već, nego institucija, dakle Europski parlament, Europska komisija, ured, taj ured ovaj, pa onda ćemo svi mi prema tome očitovati i znati kako ćemo se postaviti. Dobro, dosta dugo vam je, gospodine Lovrinović, je trajala ova rečenica. Već smo davno probili vrijeme rezerviran za ovu emisiju. Molim vas samo za kraj, kratko, evo po minuta, ako može i kraće, što je vaša procjena, ulazi li Bosna i Hercegovina u još dublju krizu, što će biti posljedice i što bi mogle biti posljedice te krize i što bi trebao i morao biti Hrvatski odgovor na tu krizu? Evo, gospodine Vidoviću, pa vi, gospodine Lovrinović. Pa Bosna i Hercegovina od kad se konstituirala kao država nakon ratnih sukoba nije nikad ni izišla iz krize. Ona je uvijek i ona je u permanentnoj krizi, samo ta kriza je bila u većim ili manjim razmjerima u određenim razdobljima. Sada svjedočimo da doista ta kriza se približava svome vrhuncu, a kako će se rasplesti ne ovisi samo o nama unutar Bosne i Hercegovine, ovisi i o međunarodnom faktoru, imajući u vidu sve što smo i u ovoj emisiji govorili i o načinu kako Bosna i Hercegovina funkcionira temeljem međunarodnog mirovnog sporazuma. I evo, u tom kontekstu mi iz jedne hrvatske pozicije trebamo, rekao bih, nastavljajući se na ono što sam malo prije rekao, da zahtijevamo od svojih političkih predstavnika kao građani, kao svjestan politički narod, da zahtijevamo proaktivno djelovanje, da zahtijevamo zaštitu, da zahtijevamo maksimalno korištenje postojećih ustavnih zakonskih kapaciteta da bi se ovaj narod zaštitio dok se konačno ne riješi pitanje Bosne i Hercegovine, a samim tim i hrvatsko pitanje unutar Bosne i Hercegovine, naravno na tragu pozitivne evropske prakse. Gospodine Lovrinoviću, hoće li se HDZ ponašati ovako kako kaže gospodin Vidović da Hrvati u Bosni i Hercegovini očekuju od vodeće hrvatske stranke? Naravno, mi od toga ne možemo, niti smijemo pobjeći. Kriza u Bosni i Hercegovini je osobito izražena nakon 2000. godine i ona je svakim danom sve dublja i dublja. Dakle, mi možemo kao zastupnici hrvatskog naroda i naših birača odgovarati za ono što radimo i samo njima. Najbolje bi bilo, ako ikako moguće, dakle nekako u najmanju ruku, ako ne možemo se dogovoriti drugačije, posljedicu izbornom zakonu, resetirati stanje na to stanje prije 2000. godine, pa da onda ono što smo eventualno pokvarili ili napravili kako ne treba, puno smo toga napravili kako ne treba, krenemo ponovno i nekako idemo putem koji smo mislili da ćemo ići. Ovako, ako nastavimo dalje, bojim se da će se kriza doista produbljivati. Ne mislim uopće snositi odgovornost za sve ono što se događa. Ima oni koji su najveći branitelji Bosne i Hercegovine, pa neko oni najveće odgovornosti snose, a naravno ne bježimo mi od naše odgovornosti koju smo od nekoga dobili, koja se od nas očekuje, od naših prije svega birača. Gospodine Lovrinoviću, gospodine Vidoviću, hvala vam lijepa što ste govorili za emisiju iz prve ruke televizije Herceg-Bosna. Hvala vam. Poštovani gledatelji, vama hvala na pozornosti. Gledajte nas ponovno u utorak u 20 sati i 5 minuta. Živi i zdravi bili.